Dakle, danas mi je stiglo jedno vrlo interesantno pitanje ili zahtjev. Stigao je iz Srbije da se riješe neki zadaci sa Vojne akademije i ništa tu ne bi bilo čudno da ja nisam bio pripadnik Zbora Narodne garde 1991. Ali kako je rat odavno gotov, a ja sam profesionalac i dao sam vam mogućnost da im postavljate pitanja, pa ako pitanja dođu iz Srbije i za Vojnu akademiju, ajde riješit ću vam neke od tih zadataka, pa da vidimo šta ovdje ima interesantno. Dakle, malo me iznenadilo, nisu to baš tako teški zadaci, očekivao sam možda jači zadatke. Da vidimo, imamo test broj 2, meni interesantan zadatak je ovdje, kaže, sad tu moja malo čirilica je zahrđala, kaže zbir cijelih brojeva koji su rješenja nejednačine x plus 1 puta x minus 4 manje jednako od 0 jednak je, ajde prevešćemo ga malo i na hrvatski tak da imamo koristi i jedni i drugi od toga. Znači treba riješiti ovu nejednadžbu. Ovdje imamo umnožak dvije zagrade i kaže da je on manji i jednak od 0. To postoje dve varijante. Ako je umnožak dvije zagrade manji od 0, prva zagrada može biti pozitivna, a druga negativna, i obrnuto. Prva zagrada može biti negativna, a druga pozitivna. Znači pišemo da je predznak minus ili da je negativna. To se piše ovako: x plus 1 je veće jednako od 0. U toj varijanti bi bila pozitivna. A druga zagrada je onda x minus 4 je manje jednaka od 0. I druga varijanta, x plus 1 je manje jednako od 0, a x minus 4 je veće jednako od 0. I sad riješimo ove sustave. Znači ovdje imamo x je veće jednako od minus 1, x je manje jednako od 4. Crtajmo to. Tu imamo veće od minus 1, znači sve je veće od minus 1, a ovdje je sve manje od 4. Presjek je rješenje, znači ovdje je x elemenat od minus 1 do 4, na 4 je zatvoreno, a i na minus 1 je zatvoren interval. Ovdje rješavamo ovaj drugi sustav, x je manje jednako od minus 1, x je veće jednako od 4, nacrtajmo to, kaže x je veće jednako od 4 je ovo rješenje, i x je manje od minus 1. Ide na ovu stranu. I da li tu imamo presjek? Nemamo, pa pišemo x je element praznog skupa, ili nema rješenja. Kako je ukupno rješenje unija ta dva rješenja, prvo unija drugo je otpalo, iz toga slijedi da je prvo rješenje x element od minus 1 do 4, da je to i krajnje rješenje ove nejednadžbe. Naravno, tu je gotova nejednadžba, ali nije gotovo ono pitanje. Tamo je bilo postavljeno pitanje zbroj cijelobrojnih rješenja. A šta to znači? Treba odrediti cijele brojeve koji se nalaze na tom intervalu od minus 1 do 4. Ovdje je zatvoren interval i ovdje je zatvoren interval. To znači da ti brojevi ulaze unutra. Znači to su brojevi, cijelobrojni brojevi su minus 1, 0, 1, 2, 3 i 4. Znači zbrajat ćemo minus 1 plus 0 plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 jednako je, ovo tu se poništili, to je zbroj jednako 0, 2 plus 3 je 5 i plus 4 je 9, znači rješenje, traženo rješenje je 9. Idemo sad opet u onaj PDF dokument da vidimo da li su to ponuđena, da je znači A, B, C, valjda. Ovo je rješenje, 9. I to je bilo rješenje ovog zadatka. Eto, i to je to. Evo malo hrvatski vojnici rade za dečki koji idu na Vojnu akademiju u Srbiji.